Dobrodošli Počinju vijesti. I ove počinjemo informacijom o epidemiji na državnoj razini. U zadnja 24 sata u Hrvatskoj je zabilježeno 11 novih slučajeva zaraze koronavirusom. Ukupan broj sada je 2112 oboljelih. Nažalost, preminule su 3 osobe u Splitu, Koprivnici i Dubrovniku, pa broj je umrlih porastao na 83. Hospitaliziranih osoba je u Hrvatskoj 11 manje, što znači da je 217 osoba na bolničkom liječenju, od toga na respiratoru 14. Ukupan broj ozdravljenih je 1560, što je 38 novo ozdravljenih u odnosu na jučer. Što se tiče slučaja zaraženog pacijenta u Splitskoj bolnici koji je nakon operacije bio na bolničkom liječenju, iako je bio, kako se tek saznalo, naknadno COVID pozitivan, ravnatelj Zavoda za javno zdravstvo Krunoslav Capak rekao je kako je stanje pod kontrolom. U posljednje 24 sata u Osječko-baranjskoj županiji potvrđen je jedan novo zaraženi koronavirusom, radi se o osobi iz Gata. Inače, podsjetimo, prije mjeseci i pol dana volonteri Gradskog društva Crvenog križa Osijek u velikoj su u dvorani Gradski vrt kao pričuvnom smještaju oboljelih od koronavirusa postavili 200 ležajeva, koji su danas, nakon odluke Nacionalnog stožera civilne zaštite o popuštanju mjera, uklonjeni. Osim toga, u Osijeku je danas otvoreno 145 dječjih i sportskih igrališta na otvorenom. Skinute su zaštitne trake uz upozorenje da su i dalje na snazi preporuke o ograničenom okupljanju osoba, pa najviše 5 može uz pridržavanje mjera socijalnog distanciranja biti na jednom mjestu. Osječke škole spremaju se za treći krug popuštanja mjera, to je početak nastave 11. svibnja. U Osječke škole u prosjeku u ponedjeljak dođe tek 10% od ukupnog broja đaka. Ima škola koje neće početi s radom, poput osnovne škole Antuna Mihanovića, budući da nijedan roditelj nije pristao slati dijete u školu. Prema trenutnim brojkama, najviše učenika u ponedjeljak očekuje osnovna škola Ivana Filipovića. U školu koju inače polazi 460 učenika, u ponedjeljak će doći njih 23. Biti će podijeljeni manje grupe. Preporuka je epidemiološke službe da jedna grupa ne bude veća od 9 učenika. U razredima će narednih dana rasporediti klupe s razmakom, u kuhinji se osmišljava serviranje obroka, razmatraju i veliki odmori na način da se grupe minimalno susreću. Inače, nakon što završe nastavu s djecom u razredu, nastavnici će morati po mešovitom modelu online odraditi nastavu s djecom koja u školu neće ići. Istovremeno ostaje i preporuka da ta djeca prate i nastavu na trećem programu HRT-a. Pandemija koronavirusa utjecala je na svjetsko gospodarstvo. Nije trebalo dugo čekati da korona škare krenu s rezovima i u jedinicama regionalne samouprave na istoku Hrvatske. Članovi Županijske skupštine Vukovarsko-srijemske na izvanrednoj su e-sjednici donijeli odluku o posebnim mjerama za korištenje proračunskih sredstava županije, kojima se 9 milijuna kuna preusmjerava u borbu protiv koronavirusa, dok mnogi programi i manifestacije ostaju bez financijske pomoći županije. Inače, početkom lipnja planira se redovita sjednica Županijske skupštine, a tada će rebalansom proračuna biti obuhvaćena i sredstva osigurana odlukom o posebnim mjerama zbog pandemije koronavirusa. Još o vremenu prognostičari najavljuju kako će u unutrašnjosti tijekom noći na sutra još biti većinom oblačno, lokalno uz malo kiše, no već će se ujutro na oblaka smanjiti pa će veći dio dana prevladavati sunčano. Na istoku zemlje puhaće sjeverozapadni vjetar. Najniža temperatura zraka na istoku od 5 do 9, dnevni maksimalac u Slavoniji 17 Celzijevih plus u plusu. Hvala što ste bili s nama, budite i u 18. Do tada, svako dobro.